Zdravo, Nedim Ramić, advokat za auto, ude se ovdje u St. Louis, Missouri. Danas ćemo malo pričati generalno o procesu auto udesa i procesu na sudu, jel, auto udesa. Većina slučajeva auto udesa završi se zapravo prije suda. Znači 90% plus slučajeva uvijek se završi prije suda, međutim nekada moramo ići na sud. Znači ja kada sjedim sa svojim klijentom, ja uvijek kažem, računajte da ćete biti sa mnom 6 mjeseci do godinu dana ako ne budemo morali ići na sud. Ako budemo morali slučaj predati na sud, onda računajte da ćete biti sa mnom još godinu do dvije. Znači prvi korak u svakom slučaju jeste kada klijent završi sa svojim medicinskim tretmanima, mi pokušamo da se dogovorimo sa osiguranjem od druge stranke koja je prouzrokovala udes i kao što sam rekao 90% plus slučajeva se završi već u toj fazi. Nažalost, nekad se to ne završi i dva razloga inače su tu zašto moramo ići na sud. Ne možemo da se dogovorimo u vezi koliko je slučaj vrijedan ili ne možemo tačno da ustanovimo ko je kriv u ovome udesu i tako da smo forsirani da idemo na sud. Prvi korak na sudu jeste da predamo našu peticiju. Znači, sa tim pokrećemo slučaj na sudu. I drugi korak toga jeste da šerif ili specijalni procesor odnese sve te papire osobi koju tužimo, tako da oni znaju da je slučaj na sudu. Nakon toga dobijamo odgovor od druge stranke napismeno, gdje oni se slože sa onim što je u peticiji, u većini slučajeva se ne slože s tim stvarima i kažu da idemo dalje. Sljedeći korak je znači pismeno otkriće, gdje zapravo mi pošaljemo pitanja drugoj stranci, a druga strana isto pošalje našem klijentu ta slična pitanja, ko smo, šta smo, itd., šta je se desilo, medicinski tretman itd. itd. Nakon toga imamo depozicije, gdje naš klijent sjede sa advokatima s druge strane i advokati imaju pravo da ih pitaju pitanja. Opet slično onome što smo radili u pismenom otkriću, gdje zapravo oni pitaju ko ste, šta ste, kako je se udes desio, kakve imate ozljede itd. itd. A mi također imamo pravo da pitamo pitanje, znači osobe koja je prouzrokovala udes. Nakon toga imamo pravo da napravimo depozicije, znači da sjedemo sa svjedocima koji zapravo neće biti ekspert svjedoci u slučaju. Znači osobe koje su vidjele, čule i imaju znanje neko vezano za ovaj slučaj. Nakon toga, znači korak je da imamo depoziciju eksperta, to jeste u većini slučajeva su to medicinski eksperti koji mogu potvrditi ozljede naših klijenata i kako će te ozljede utjecati na njihov dugotrajni život, jel? Ako se nakon toga ne možemo da dogovorimo, i opet da ponovim, iako završimo na sudu, 90 do 95% slučajeva, zapravo možda i više od 95% slučajeva se završi prije nego što dođemo do poroda. Nažalost, manji broj slučajeva završi pred porotama, gdje mi imamo pravo da ispričamo našu priču i druga strana ima pravo da ispriča tu priču i onda porote odlučuju šta će i kako će itd. itd. Tu je u većini slučajeva slučaj završen, međutim nekad dođe i do žalbi koje onda mogu trajati godinama i godinama, u to nećemo dublje ulaziti, ali u suštini to su faze slučaja auto udesa kada ode na sud. Traje oko možda 2 godine. Ako imate bilo kakvih pitanja vezano za isto, nazovite me na 314-352-6800. Hvala i prijatno.